Dobro, evo ja sve još jednom pozdravljam. Danas je ideja da komentiramo s jedne strane zakon o plaćama, dakle zakon je bio jučer na sjednici vlade, upućen je u drugo čitanje na saborsku proceduru. To je za sve zaposlene u javnim i državnim službama u ovom trenutku zapravo najbitniji propis u kontekstu njihove materijalne pozicije. Na njemu se radilo dosta dugo, sindikati su se tu trudili koliko god je bilo u njihovoj moći utjecati na taj zakon. S nekim stvarima smo zadovoljni, neke stvari smo uspjeli popraviti, neke nismo. I ideja je danas da vam ja kažem čim smo mi konkretno zadovoljni, s čime nismo. I na kraju bi onda nakon zakona prokomentirao i zapravo kretanje BDP-a i pokazatelje koje smo nedavno dobili. Nismo imali priliku to prokomentirati i podijeliti naše viđenje o tome s vama, tako da evo iskoristit ću tu priliku da na kraju nešto kažem i o tome. Što se tiče zakona o plaćama, naravno naša najveća zamjerka u ovom trenutku je da još uvijek ne znamo konkretne učinke na plaće naših članova. Vlada je obećavala da ćemo to imati već prije dosta vremena. Nažalost, očigledno se pokazuje da je ujednačiti sve te stvari, pomiriti različite interese, različite sustave i nejednakosti koje su se ovih godina nataložile u sustavu plaća i u javnim i u državnim službama, očigledno relativno teško i zbog toga taj proces i traje toliko dugo. Očekujemo da ćemo dobiti uredbe o koeficijentima idući tjedan i da ćemo onda moći objektivnije smjestiti određena radna mjesta u našem sustavu u odnosu na radna mjesta drugih zaposlenika u javnim i državnim službama i da ćemo moći onda donijeti nekakav sud o tome što se zapravo sa plaćama naših članova događa tijekom iduće godine. Ja vas moram podsjetiti da je zapravo ovo izrazito bitno i u kontekstu ukupnog povećanja plaća. Zašto? Zato što smo mi ove godine sa vladom potpisali dogovor po kojem osnovica je rasla 5% prije dva mjeseca. Međutim, isto tako paket tog dogovora je da i kroz sam zakon o plaćama, odnosno uredbe koje trebaju stupiti nakon njega, dođe do ozbiljnijeg daljnjeg rasta plaća. S obzirom da rast cijena je i dalje prisutan, iako inflacija usporava, cijene i dalje rastu, plaće drugih zaposlenika u ovoj zemlji snažno rastu, 13-14%, vrlo vjerojatno će rasti i iduće godine. I nama su zapravo efekti zakona u smislu povećanja plaća u odnosu na trenutnu situaciju sada izrazito bitni. Dakle, bez toga ne možemo reći jesmo li sa zakonom zadovoljni ili nismo. Druga stvar koja nas u zakonu muči je sustav ocjenjivanja, za kojeg smatramo da u nekim dijelovima javnih službi prvenstveno je izrazito teško primjenjiv. Smatramo da je način upravljanja na našim ustanovama takav da bi bilo izrazito teško uvesti objektivne kriterije ocjenjivanja nekih radnih mjesta. A čak i da tome svemu nije tako, naše je mišljenje da nismo upravljački i kadrovski zapravo spremni na takva rješenja. Tu je naravno za male ustanove i problem taj da je relativno mali postotak onih, dakle izvrsnih svega može biti 5%, naročito uspješnih 15%, dakle za male ustanove to može biti ograničavajući faktor. Ali opet s druge strane, svjesni smo da ne može biti 50% izvrsnih ili naročito uspješnih. Tako da i tu će trebati vjerojatno u tim kasnim podzakonskim aktima probati napraviti neka fleksibilnija rješenja. Mi što se tiče zakona o plaćama imamo i neke specifične probleme. Dakle, ovo su problemi, ajmo to tako reći, generalne naravi s kojima imaju muku svi sindikati u ovom trenutku. Ono što nas konkretno u Sindikatu znanosti i visokog obrazovanja muči je nekompatibilnost ovih trenutnih zakonskih rješenja sa dodatkom za posebne uvjete rada na način kako su oni trenutno nama definirani i propisani u našem granskom kolektivnom ugovoru. U ovom trenutku
Djeluje da su ta dva propisa nepomiriva na neki način. Dakle, to je nešto na čemu ćemo mi dalje inzistirati, mi od tog dodatka sigurno nećemo odustati i tražit ćemo da se nađe adekvatno rješenje da taj dodatak naši zaposlenici zadrže. Drugi problem koji unutar sustava imamo je da je na poslodavcu odluka da sam odlučuje tko ima pravo na dodatak na doktorat. I u tom kontekstu imamo posebnu situaciju sa radnim mjestima asistenata, kojima je uvjet zapravo da doktoriraju, svrha njihovog zapošljavanja je da doktoriraju, jer bez toga nemaju daljnjeg napredovanja i ne mogu ići na višu stepenicu unutar sustava i sasvim je bespotrebno da tu poslodavac o bilo čemu odlučuje i da donosi procjenu da li je taj doktorat u funkciji tog radnog mjesta. I čini nam se, ako ostane ovakva odredba kao što je sada, da je takva odredba zapravo samo prostor neke vrste pritiska ili manipulacije na pojedinim ustanovama. Moglo bi se desiti da imamo različite prakse, da na nekim ustanovama to čelnici tih ustanova naravno odobravaju po defaultu, na nekima ne odobravaju i čini nam se da se s ovakvim rješenjem bespotrebno zakomplicirala situacija i mislimo da ovo naše radno mjesto unutar našeg sustava treba biti izuzetak. Su projektna radna mjesta, a to su radna mjesta koja imaju unaprijed definiranu i plaću i izvor financiranja, i izvor financiranja najčešće nije državni, dakle državna riznica, odnosno direktno proračun, nisu to često niti čak vlastiti prihodi ustanova, već su to namjenski prihodi, dakle sredstva iz različitih projekata Europske unije. I po tom pitanju naš sustav sasvim sigurno također treba biti iznimka, jer ako imate zagarantirana sredstva i ako se javite na neki natječaj koji vam predviđa da morate isplatiti višu plaću u odnosu na onu koju za neko radno mjesto predviđa naše nacionalno zakonodavstvo, sasvim je suludo da onda isplatu takve veće plaće i ne možete zakonski u nekakvom transparentnom okviru i obaviti. Evo, to bi bilo ukratko one osnovne stvari oko zakona o plaćama koje nas muče. Dakle, sve oči su nam u ovom trenutku uprte prema uredbama za koeficijente, uredbama o koeficijentima, koje bismo trebali dobiti prema evo, zadnjim najavama od strane ministarstva idući tjedan. Nakon toga nam slijedi ozbiljan posao, moramo to sve skupa proanalizirati, vidjeti šta to zapravo za naše članove, naše sindikate znači i onda pokušati utjecati dalje na ministarstvo, na donositelja tih uredbi, da zapravo kreiramo i postavimo sustav na najbolji mogući način. Nažalost, dobar dio zemalja u EU je tu negdje oko stagnacije ili već u nekakvoj recesiji i s obzirom na to, s ovim možemo biti zadovoljni. Nažalost, struktura kada se pogleda tog rasta ne djeluje optimistično. Dakle, izvoz prvenstveno zapravo snažno pada, šta je na neki način povezano s time da dobar dio europskih zemalja, naših važnih vanjsko-trgovinskih partnera se nalazi u problemu i ekonomska aktivnost kod njih usporava ili opada. I to se onda naravno odražava i na naš izvoz. Tu smo se vrlo vjerojatno malo i zaigrali sa cijenama u turizmu, što je također djelovalo na izvoz usluga. Daljnji rasplet takve dinamike sigurno će imati efekta i na buduće stope rasta BDP-a. Ono o čemu trebamo voditi brigu je da u situaciji kada izvoz opada, dakle tu činjenicu moraju nadoknaditi neke druge komponente rasta BDP-a ako želimo zadržati rast kakav takav. Te druge komponente mogu biti investicije i može biti osobna potrošnja. U investicijama prvenstveno to su u ovom trenutku EU sredstva, jer se država nažalost povlači i povlačila se iz većine ozbiljnijih i većih investicija posljednjih godina.
A drugi, zapravo ključna komponenta rasta BDP-a je osobna potrošnja. I tu moramo također uzeti u obzir što se događa sa makroraspodjelom, a to nam ponovno pokazuju podaci BDP-a objavljeni sredinom prošlog mjeseca, a koji govore da je udio rada u ukupnom BDP-u pao na povijesno najnižu razinu. Dakle, podaci postoje od 1995. do 2022. Prosječno se taj udio kretao oko 47% u tom periodu, a sada je pao na 44%. To je posljedica inflacije i onog šta je inflacija posljednje godine, dakle 2022. donijela. Nažalost, ove godine će vjerojatno biti situacija slična. I to nam govori da moramo puno ozbiljnije i puno aktivnije, dakle i politika i vlada, a i mi sindikati, raditi na unapređenju pozicije zaposlenika u ovoj zemlji. Imamo iskustvo iz 2008. i 2010. i 2011. godine, kada su na europskoj razini zapravo napravljene ogromne pogreške u tom smislu, jer u situaciji usporavanja ekonomske aktivnosti išlo se na rezanje javne potrošnje i na daljnje smanjivanje plaća. Nadam se da smo naučili nešto iz tog perioda i da u ovoj sad situaciji u kojoj se nalazi Europska unija, ali i mi kao dio te Europske unije, nećemo ponoviti te pogreške. Evo, toliko od mene. Ima li kakvih pitanja? Imate ove kratke, ne baš toliko kratke, ali ovoga pregled ovih naših najbitnijih stavova vezano uz zakon o plaćama. Pa evo, molim vas da i to konzultirate, i ako nema nikakvih pitanja, zahvaljujem vam se na dolasku.